Ovo je pustinja Atakama, vjerovatno mjesto s najmanje života na planeti. Osim sada, prvi put nakon 5 godina pala je kiša. Ovo cvijeće je oživjelo, poput uspavane ljepotice. Fenomen koji privlači turiste iz Čilea, ali i iz cijelog svijeta. Yo creo que puede verse esta impredictibilidad. Ovo se ne može predvidjeti. U proteklih 40 godina pustinja je procvjetala 13 puta. Fenomen je zabilježen i u drugim pustinjama, poput one u Južnoj Kaliforniji. No one su naseljene i imaju vegetaciju. Sjeme ovih biljaka duže od 10 godina može biti uspavano u zemlji. Izuzetno suha klima i niska noćna temperatura čuvaju sjeme da ne istruhne. Nevjerovatno je to šta se dešava u tih nekoliko kratkih mjeseci bujne vegetacije. Na ovom negostoljubivom području javlja se cijeli ekosistem. Biljke privlače insekte. Za njima dolaze ptice, potom i sisari, čak i veći sisari. Ljubitelji prirode poznaju ove biljke. Esta planta se llama čurke. Ova biljka se zove čurki. Nakon kiše pojavljuje se zeleno lišće koje je jestivo. Dobrog je okusa, premda je pomalo kiselo. Njime se hrane guanake. Jedu ga jer na taj način dobivaju vodu. Ovdje inače nema vode. NASA ovo područje često koristi za simulaciju uvjeta života na Marsu. No ekstremne vremenske prilike ostavile su tragi ovdje. Zimus je padao snijeg u inače suhoj dolini Elki. Nešto južnije odavde. S druge strane, sjeverno od Atakame zabilježena su klizišta. U Južnoj Americi sada je proljeće, ali pustinja cvjeta sporije nego inače, jer kiše su sve rjeđe. Mnogi se pitaju hoće li ovo čudo prirode biti još jedna žrtva klimatskih promjena.